Malo normalno. Nije čast da mogu se ovdje obratiti ovome, ja bih rekao, povijesnom trenutku za hrvatsko vatrogastvo i na početku mi dozvolite da se zahvalim vama, ministre, i cijeloj Vladi Republike Hrvatske koja je, evo, i ovim pokazala veliku brigu za hrvatsko vatrogastvo. I ovo što mogu reći, prije godinu dana što, dok smo potpisivali ugovore, ovo je stvarnost, ovo je dio nestvarnosti i operativne spremnosti koja će biti još bolja, još jača u hrvatskim vatrogasnim postrojbama, da li javnim ili dobrovoljnim vatrogasnim društvima. Ministarstvo naše se najčešće bavi borbom protiv klimatskih promjena. Ovdje sudjelujemo u onome, u spremnosti na klimatske promjene i spremnosti na sve incidente. I evo, nadamo se da ćemo i u budućnosti moći pomoći svim dobrovoljcima, a i svim službama u državi da budu spremne na sve incidente koje nas, evo, i koji su nas dočekivali, koji će nas, nažalost, vjerojatno i dalje dočekivati, ali tu smo. Ugovore pozdravljam, naravno, predstavnike tvrtki. 4 ugovora smo potpisali sa 3 tvrtke. Vrijednost ukupna sa PDV-om je oko 250 milijuna eura, pri čemu je 85% financiranje iz europskih fondova. Dakle, sjećate se da smo cijela Vlada 2017. godine nakon onih katastrofalnih požara u Splitu napravili analizu voznog parka i sredstava i opreme hrvatskog vatrogastva, ali i sveukupnog sustava civilne zaštite u Republici Hrvatskoj. I tada smo rekli da je činjenica da dotad nisu korištena europska sredstva zapravo nešto što moramo promijeniti, i to se promijenilo sa dolaskom naše vlade. Od tada, dakle negdje od kraja 2017. do danas, smo povukli sve skupa iz europskih fondova za potrebe civilne zaštite u Republici Hrvatskoj, a tu podrazumijevam sve operativne snage, dakle i Hrvatsku vatrogasnu zajednicu, i Hrvatsku gorsku službu spašavanja, Crveni križ, dakle sve sastavnice ovog sustava. Ministarstvo unutarnjih poslova je povuklo oko 250 milijuna eura. I požare i urbanim sredinama, znači ukoliko se nađe na takvim područjima. Ovo je kratko.